Dobar dan, lijepi pozdrav. Dakle, postoji jedan ministar koji je u vladi i koji kad krenu afere je jedini koji kaže super, krenule su afere koje nemaju veze sa mnom. Taj ministar je ministar Paladina. On uredno sjedi u vladi, uredno sjedi u svom ministarstvu, s vremena na vrijeme onako se obrati javnosti i onda svaki put kad se obrati javnosti imam nekako osjećaj bolje da i nije, jer to što je rekao zapravo pokazuje razmjere nečinjenja. Danas je točno 2,5 godine od zagrebačkog potresa. Za 2,5 godine koje je prošlo od zagrebačkog potresa bilo je za očekivati da Zagreb bude u skelama, da bude u radovima, da recimo mi nemamo presicu ovdje nego negdje drugdje, jer da je ova zgrada isto tako u određenoj rekonstrukciji, odnosno u obnovi, a sami ste svjesni toga da tome nije tako. Jer obnova, kad je riječ o ovoj vladi, je samo misaona imenica. Ja zaista pratim sve podatke i ostanem zgrožena. Još uvijek nisu pregledane sve zgrade. Mi još uvijek nemamo točan broj zgrada koji su stradali u potresu, a da ne kažemo da za pojedine zgrade onako naljepnice postaju malo crvene, pa malo narandžaste, pa se malo vraćaju u crvene. Zanimalo me je između ostalog što fond radi. Zamislite, fond je do jučer izdao 3 rješenja. Od zahtjeva kojih je imao, koji su do njih došli, to otprilike, 695 predmeta, od toga je 354 predmeta riješeno, a oni su izdali, ovo ostalo u rješavanju, izdali su 3 rješenja. Kad je riječ o području Banije, odnosno Banovine, tad je ova kiša pokazala da kontejneri zaista cure, ali kontejneri nisu namijenjeni da u kontejneru neko živi 2, 3, 4, pa možda i 5 godina i više se ne zna koliko godina, i cijelo vrijeme onako u očekivanju očekujemo kad će prva kuća, obiteljska kuća na Baniji, odnosno Banovini, biti gotova i ljudi useliti. Obnova sustavno nema. I onda je važno, rekao i ministar Paladina, da bi recimo samo obnova bila odlična. Zanimljivo kako se to nisu sjetili na samom početku. Ja moram priznati da svaki put nisam više sigurna da li sam tužna, da li sam ljuta, da li uopće kako trebam reagirati, ali ono što znam, znam da tema obnove uvijek ode ispod tepih jer je nešto drugo važnije. Ali iza te priče stoje ljudske sudbine, stoje ljudi, i kad te ljude ostavi svaka nada, mene zanima tko će se usuditi otići u Baniju, Banovinu, kad će biti 2 godine od potresa i reći tim ljudima da oni ne znaju kad će nešto biti gotovo i da ne znaju kad će netko moći useliti u kuće, ali zapravo da ni ne znaju koliko još kuća treba srušiti, da ni ne znaju koliko će se kuća graditi i da ne znaju što će biti s tim ljudima. Ispada da su ljudi krivi sami, valjda su jako onako hodali čvrsto pa izazvali potres, jer da nisu izazvali ove vlade bi bilo puno jednostavnije. Ja zaista imam potrebu, inače sam uvijek 22. u mjesecu kad je bilo riječ o zagrebačkom potresu, sad nekako mi se čini da cijela ta priča je nekako zaboravljena, a ona ne smije biti zaboravljena zbog svih onih ljudi koji zapravo ne znaju kakva ih sudbina čeka. Hvala lijepo.